Sportski direktor, 24 sata sportski direktor. Najkraći sportski direktor, ali sam bio. Dobro. Nema tu ljutnje. To je jednostavno situacija bila gdje gospodin Lovrić mene nazvao, pitao imam li želju biti ovaj sportski direktor. Ja sam rekao da. Ja nisam ni zasio u fotelju, već se promijenilo to i došao je opet Aco Petrović kojeg sam već par puta spomenuo. Međutim, sad iz ove perspektive Aco Petrović je idealna bio opcija i Aco Petrović je pripomogao u najkraće i obitelj Petrović je dala neke svoje novce. Skinuli su tu blokadu. Momčad Cibona je opet sastavljena jako dobro. Odnosno isto kao i prošle godine. Nemamo Šarića, nema Darka Planinića, ali umjesto njih je došao mali mladi Barač koji je bio prošle godine na 20 poena na prosjeku u ABA ligi dok se nije ozlijedio. I došao je Jure Lalić, iskusni centar, koji je po meni u ovom trenutku bolji nego Darko Planinić. Mislim da imaju dosta mladih igrača, dosta mladih reprezentativaca iz omladinskog pogona. Sad je sve stvar na Rimcu koji mora ovu situaciju iskoristiti i napraviti. Uz dobar rad, ako bude dobar rad, mislim da ova momčad može biti među 5 u ABA ligi.